U vrlo zanimljivoj i rezultatski golovima bogatoj utakmici Hajduk je u prvom kolu Lige prvaka uspio pobijediti Zagreba sa 4:2 i tako nastavio svoju uspješnu seriju nastupa protiv nogometaša Zagreba. Hajduk je došao vrlo brzo u vodstvo, bilo je to već u 19. minuti kada se najbolje snašao Deranja i vrlo efektnim udarcem zatresao mrežu Tomića. Deranja inače daje golove na svakoj utakmici proljetnog dijela prvenstva. Zagreb je vrlo brzo uzvratio i poslije jedne nesigurnosti vratara Pletikose, Čižmek je prvi put pucao, Pletikos obranio, ali drugi udarac je bio neobranjiv, 1:1. Zagreb je nastavio igrati otvoreno i nadigravati se i plod toga bila jedna uspješna akcija kao iz malog nogometa gdje je na koncu Hrvoje Štrok pronašao Antonija Franju i Zagreb je poveo se 2:1. To je bio i rezultat prvog dijela. U drugom dijelu Hajduk je naravno želio što prije izjednačiti, navalio iz petnih žila i gotovo se sve događalo pred vratima Tomića. Rezultat toga bio je i pogodak Ivana Bošnjaka u 60. minuti nakon dodavanja Muse 2:2. Zvonimir Deranja je u velikoj formi i danas je bio dvostruki strelac u 73. minuti poslije udarca Đalonge koga je zaustavio Tomić, opet se dobro snašao Deranja. To je bilo 3:2 i konačno pobjeda Hajduka sa 4:2. Stanko Bubalo, njegov bijeg i dobro snalaženje između dvojice igrača Zagrebove obrane. Vrlo dobar početak Lige za prvaka, jedna utakmica koja je zaista zadovoljila malobrojne gledalce na Poljudu, ali vjerujem i brojno gledateljstvo kraj ekrana Hrvatske televizije.